predstavljamo projekt Digitalni tragovi tvornice. Kako industrijska baština oblikuje grad? Sa mnom su danas autorice i voditeljice projekta. Moje drage nastavnice, možete li nam se ukratko predstaviti i reći kako ste dobili ideju za ovaj projekt? Pa, ja sam Roza Mirković-Urić, učiteljica sam povijesti i geografije u osnovnoj školi Ivana Lovrića. Ideja za projekt nastala je iz osobnog iskustva. Moja majka radila je u tvornici Dalmatinka i taj tvornica na vrlo stvaran način ohranila našu obitelj. Kroz te priče shvatila sam da Dalmatinka nije samo dio povijesti, nego dio identiteta grada i života mnogih ljudi, što sam željela prenijeti svojim učenicima kroz suvremeni digitalni projekt. Projekt se bavi istraživanjem industrijske baštine Cetinske krajine kroz djelovanje tvornice Kunca Dalmatinka i njezin utjecaj na razvoj grada Sinja, obrazovanje stanovništva i društvenu ulogu žena. Kroz interdisciplinarni rad učenici su povezali prošlost s današnjim prostorom i suvremenom tehnologijom. Sada će nam se predstaviti i druga nastavnica i reći kako smo u projektu koristili umjetnu inteligenciju. Ja sam Nena Kekes-Grubiša, nastavnica matematike u osnovnoj školi Ivana Lovrića. Umjetnu inteligenciju koristimo kao podršku kreativnim i tehničkim fazama rada, posebno u 3D modeliranju, 3D printanju i izradi animiranog filma, UV rezanja. Zašto je ovaj projekt dobar primjer suvremene nastave? Ovaj projekt je dobar primjer suvremene nastave jer učenici na ovaj način istražuju stvarni problem iz vlastite lokalne zajednice, koriste digitalne i AI alate, surađuju sa lokalnim institucijama i javno prezentiraju rezultate. Znanje ne reproduciraju, nego ga stvaraju. Nastava tako postaje istraživačka i društveno relevantna.